Dobar dan, dragi gledatelji NET televizije. S nama u studiju su kolega Ljubek, profesor tehničke grupe predmeta i naši učenici koji su se upravo vratili s međunarodne razmjene učenika u Estoniji. Oni su tamo proveli 3 tjedna na stručnoj praksi, pa smo odlučili ih malo pitati kako to sve skupa izgleda, ali počet ćemo za početak sa našim kolegom. Možete li nam reći zapravo, kolega, o kakvom je to projektu riječ? Znači, riječ je o projektu međunarodne razmjene učenika. Radi se o Erasmus Plus Mobility projektu. Svrha projekta je da učenici odlaze u strane zemlje i tamo odrađuju dio svoje teoretske i praktične nastave kao proces stjecanja novih iskustva, znanja i vještina. Znači, vi ste s njima proveli tamo 3 tjedna. Mogli ste biti i na praksi, i u poduzećima, i na nastavi. Primijetili ste neke razlike između nastavnog procesa u tehničkim školama, između njih i nas. Možete li nam to malo pojasniti? Da, primijetili smo nekoliko razlika. Osnovna razlika je ta što se u Estoniji praktična i teoretska nastava odvijaju paralelno. Nakon odrađene neke teoretske cjeline nastave, odmah kreće praktični dio preko kojeg onda se dokazuju odgovarajuće postavljene hipoteze i zakonitosti fizike. Mm-hmm. Kakvi su općenito vaši dojmovi o toj zemlji i njihovom načinu obrazovanja? Njihov način obrazovanja je specifično prilagođen njihovim potrebama. Njihova osnovna potreba je ta što nemaju veliki broj učenika i jako, jako rade na povišavanju kvalitete, samog znanja koje se pruže učenicima, što zapravo ima i pozitivnog utjecaja, što je bilo vidljivo iz samog cijelog iskustva. Dobro. Kako je vaše mišljenje o nekoj motivacijskoj vrijednosti ovog putovanja za naše učenike i za neke buduće naše učenike? Moje mišljenje je da je put bio jako motivirajući. Imali su prilike vidjeti nešto novo, iskusiti nešto novo, vidjeti kako naši susjedi rade neke stvari, usporediti malo stvari kako mi radimo, kako rade neko drugi, povući neke pozitivne i negativne strane, malo usporediti to i steknuti nove znanje, vještine i kompetencije koje im kasnije mogu koristiti i u obrazovanju danjem i u samom pronalasku posla i slično. Fino, hvala. Zapravo, u razgovoru prije spomenuli ste mi da su Estonci zainteresirani da još neki naši učenici dođu kod njih na praksu, a i da su oni zainteresirani da pošalju neke svoje učenike kod nas. Da, jesu. Zapravo, više firma, odnosno jedna firma i jedna tiskara se javila. Bili su zainteresirani za odlazak naših učenika mehatroničkog smjera u njihove firme, pošto oni imaju veliki deficit tog zanimanja, isto kao i tiskara. Uh-huh. A ovi koji bi trebali doći k nama? Estonci bi onda k nama slali učenike elektroinstalaterskih smjerova i elektrotehničare koji bi kod nas mogli odraditi isto takvu praksu i steći nova znanja i kompetencije koje mi možemo tu pružiti. Možda oni nemaju takve situacije kod sebe doma. Znači, mi možemo dati nešto njima, a oni mogu dati nešto nama. Hvala za sada. Možeš mi ti reći, kako si saznao za ovaj projekt uopće? Pratio sam obavijesti na web stranici škole te sam vidio da se otvore natječaj za taj projekt i tako sam se prijavio. A na satu razrednika ovo? Pa zapravo to nam je rekao profesor Tobias na vjeronauku i kasnije sam onda otišao na web stranicu. Znači da vidim. I društvene mreže, a i profesor Tobias. I profesor škole. Fino, hvala lijepa. Kakvi su bili kriteriji za sudjelovanje u ovom projektu? Pa osnovni preduvjet bile su naravno ocjene, a zatim i uzorno vladanje, poznavanje engleskog jezika i također trebali smo odraditi prezentaciju i na engleskom jeziku i prezentirati. Ti si u programu mehatroničar. Tako. Jesi li tamo srela kolegice koje isto su mehatroničarke buduće? Pa osobno ih nisam upoznala, ali u školi sam vidjela jako puno cura što me stvarno iznenadilo. U ovim tehničkom dijelu? Da. Da, kod nas to nije toliko uobičajeno, mada ova iskustva izvana i iskustva poslodavaca i hrvatskih i vanjskih kažu da djevojke sasvim ravnopravno mogu raditi taj posao. Ok, reci mi, kako ste se pripremili za projekt? Jeste se uopće pripremali? Jesmo, pripremali smo se. Morali smo se naučiti nešto o Estoniji, nešto o gradu Tartu gdje smo išli, u školu i u hotel.
morali smo naučiti nešto o kulturi, ljudima i jeziku, tako da znamo gdje idemo. Uh-huh. Tartu. Tartu, tako se zove grad. Aj malo reci mi dvije, tri riječi o čemu. Pa to je znači kulturno i znanstveno središte Estonije. Uh-huh. Grad ima oko 100.000 ljudi i tamo se nalazi znači škola gdje smo mi polazili, to je jedna najveća škola u Estoniji. Ja sam čuo da tamo ima dosta studenata, je tako? Ima, da. Dobro, hvala lijepa. A tko je to sve skupo organizirao, tu praksu, putovanje i tako dalje? Cijeli put je bio organiziran Europska unija, naša škola i škola u Estoniji su surađivali da zajedno organiziraju cijeli taj projekat. Ako sad zamisliš da bi ti trebao to sam napraviti, da bi trebao naći mogućnost prakse, kontaktirati školu, firmu i tako dalje, bi li to sad bilo moguće? Pa sad još ne, sad još nemam znanja i sposobnosti za to, ali kroz godine vjerojatno i bi. Iskustvo je znači dragocjeno. Jako. Koliko ja znam, ti se spremaš i na fakultet, je tako? Da. Hoćeš i dalje sudjelovati u Erasmus Plus projektima? Ako mi se ukaže prilika, hoću. Ne, fino. Hvala lijepa. Dobro. A reci ti meni svoje prve dojmove kad ste došli u Estoniju. Pa, znači, prvi dojmovi, čim smo izašli iz aviona, bilo je to da je jako hladno. A nakon toga, kad smo vidjeli aerodrom, znači, ogroman je, možda 2-3 puta veći nego naš. I ono što mi se svidjelo je da automobili koje smo vidjeli na aerodromu, ma i po cijeloj Estoniji, da su to većinom luksuzni automobili, da je to pokazivalo da je životni njihov standard puno viši nego naš. Jeli? Da. Ja nisam stekao taj dojam, ali dobro. Očito mi stari gledamo drukčije, a vi malo opet drukčije. Dobro. A što ti je ostalo u sjećanju, recimo, kao neki najbolji trenutak u Estoniji? Pa neki od najboljih trenutaka su mi bili ipak ta praksa, gdje smo ipak naučili neke stvari koje tu recimo u školi ne učimo. Pa Luka i ja smo recimo bili baš u toj jednoj dizel tvornici koja radi dijelove za aute svoje i onda su nam pokazivali kako se sve to radi. U biti su nam pokazali što bi naš budući posao mogao biti, a i rekli su da je jako dobro plaća, pa da se to dopalo. Znači ti si program mehatroničara, je tako? Da. I bili ste u posjeti poduzeću koja se bavi proizvodnjom čega? Rade znači dijelove za aute. Dobro. Ali oni sve to rade preko CNC strojeva, pa je u biti onda bi bio rad na CNC stroju naš posao. Kažeš jako dobro plaća. Pa rekli su da je početna prosječna plaća za taj posao 1000 eura, pa dobro. To lijepo. Sigurno i poraste. Lijepo. Znači dopalo ti se. Da, jako. Išao raditi gore? Pa ako se okaže neka prilika, možda i bi. Dobro, zanimljivo. Dobro. Jeste li se sreli s nekim đacima iz ostalih zemalja Europske unije u ovoj školi? Da, naravno. Znači, u hotelu s nama su bili učenici iz Francuske i iz Češke, a naravno i u školi smo svakodnevno komunicirali sa učenicima iz Estonije koji su nam zapravo i puno pomogli u našem, u našoj praksi, u našem školovanju tamo u Estoniji. A evo, čak su nas jednom prilikom posjetila nas je jedna grupa novinara i profesora iz Armenije koji su nas pitali kako nam se sviđa u Estoniji, pa smo i njima malo odgovarali na pitanja koje su nam postavili. Dobro. Znači jezik komunikacije je bio engleski. Engleski, da. I to je išlo sve u EU bez sve, problema. Sve bez problema, da. Dobro. Dobro, hvala ti lijepa. Možeš li nam ti opisati neki svoj tipični radni dan? Znači, u školi nam je bilo dogovoreno u 9, pa smo se uglavnom dizali u 7, išli smo na doručak i išli smo na bus u 8:20 da stignemo u školu. Dok smo došli u školu, profesor bi nam zadao zadatak koji smo mi radili svi otprilike do 12, onda smo išli jesti u njihovu kantinu u školi i onda smo još radili nakon ručka do otprilike 2-3 i onda smo išli doma isto s busom. Zapravo, morao si ustati negdje oko 7, a završio si negdje oko 3-4. Nešto otprilike. Je to bilo naporno? Pa ne, zato jer meni je bilo interesu da naučim nešto. Što si naučio? Znači, ja nisam inače mehatroničar, nego sam ja tehničar za računalstvo. Dobro. Ali neka znanja iz mojeg smjera su mi pomogla tamo u praksi i naučio sam nešto novo o njihovom smjeru. Dobro.
Hvala. Vi ste morali voditi dnevnik prakse, tako? Svakodnevno smo vodili dnevnik prakse u kojoj smo zapisivali sve što smo radili u školi, a i tijekom slobodnog vremena. Mm-hmm. Dobro. Je to bio dnevnik prakse, onako bilježnica pa pišem, ili je to nekako... Kako, ne, to smo većinom radili na kompjuterima jer smo onda mogli baciti mm-hmm. neku sliku, recimo dok smo bili u posjetu nekoj tvornici ili nekom postrojenju, onda smo dopušteno nam je bilo da slikamo, pa smo u taj dnevnik ubacili odmah sliku. Mm-hmm. Dobro, što ti se čini to korištenje tih digitalnih tehnologija, to ok? Pa mislim da je puno lakše zapravo mm-hmm. nego ovako starije. Znači, koristimo, a u našoj školi imate isto takvu priliku da na taj način vodite dnevnik prakse? Tako? Pa baš i ne. Baš i ne. Više čini ti se ok? Da. Mm-hmm. Dobro. Dobro. Imaš li neku ideju gdje bi moglo primijeniti ta neka svoja novostečena znanja ili tako? Pa dakle, u svojem smjeru koji je isto kako je Luka rekao, tehničar za računalstvo, a on uh-huh. su tehničar za mehatroniku, uh-huh. tako da neka znanja sam definitivno naučio koja mogu primijeniti u uh-huh. svojem te naravno u poslu, budućem te u nekim sudjelovanjima. Super. Dobro, ako sad zamisliš neke naše buduće učenike, znači koji će za par mjeseci upisati prvi razred, bi li ti njima preporučio da sudjeluju u tim projektima? Pa da, definitivno. To je jedno unikantno i dobro iskustvo s kojim mogu steći nova znanja, te nove prijatelje, nove nekakve kooperacije, svašta. Dobro, možeš dati mikrofon kolegi. Vi ste osim službenog dijela obišli grad i tako dalje. Bili ste u AHA centru. Ja sam dobro rekao, AHA centar. Da, možeš li nam malo opisati ovaj AHA centar? A to je zapravo centar gdje se većinom primjenjuje fizika. To je interaktivni centar za učenje fizike i kroz sve to izloženo su primjenjuju zakoni fizike i zapravo što je jako dobro za vidjeti i posjetiti. Puno toga smo zapravo neko i tamo naučili. Da vidimo kako to zapravo izgleda. Dobro, možeš. Koja ti se atrakcija najviše svidjela? Ja kažem atrakcija, mada to su zapravo simulacije znanstvenih eksperimenata, je tako? Da, pa evo, najviše mi se svidjela soba iluzije. U njoj sam provela najviše vremena. Što to znači? Soba iluzije. Koja iluzija se dogodila u toj sobi? Recimo, bilo je puno ogledala koja su mogla izobličiti ljudski oblik. Znači, mogli bi nas ostanjiti, a mogli su... Odlično, dobro. Eto. E, fino. Bio je bicikl koji smo svi jako htjeli isprobati, ali trenutno onda nije bio u funkciji. Da. Dobro. Vi ste obišli i Estonski nacionalni muzej, je tako? Tako, tamo smo malo razgledali o estonskoj povijesti, kako su se osamostalili, te prije u srednjem vijeku kako su živjeli, koje su uređaje koristili, te način života. A, fino. Je bilo zanimljivo? Bilo jako zanimljivo. Koji ti eksponat ti je ostao najviše u sjećanju? Pa ne znam, najviše u sjećanju mi je ostalo kada smo posjetili jednu grobnicu gdje je bio kostur od jedne važne osobe u estonskoj povijesti. Mm-hmm. To mi se činilo najzanimljivije. Da, zanimljivo. Dobro, a ovaj Upside Down House, da, što to? Kuća na opačke. Dobro. Doslovno su sagradili kuću sa krovom dolje, a temeljima gore. I kad se uđe u nju, hoda se kao po stropu. Mm-hmm. Dosta je bilo problema sa ravnotežom. Mm-hmm. Jer je sve izvrnuto i... Percepcija je drugčija. Katastrofa. Aha, katastrofa. Ali je jako zanimljiv koncept. Da. Jako mi se dobro. Fino. Evo ga, dragi učenici, hvala vam lijepo. Koliko ja čujem, vaši dojmovi su izvrsni. Ja moram reći da su naši đaci vrlo uspješno, respektabilno i ozbiljno predstavljali našu školu, grad i županiju, tako da... Da vjerujem da ćemo sa Estoncima i dalje nastaviti suradnju u tom pravcu i javit ćemo vam se sa nekog drugog projekta. Hvala vam lijepa. Hvala kolega. Hvala vam.